Joško, kako vidite ovu sezonu do sada? Pa da, lijepo je da smo se vratili na tamo gdje smo nekad bili. Znamo da puno smo imali problema prošle sezone. Sad vraćati se na tu sezonu nema smisla, ali eto, nova sezona. Ulazak u ovu sezonu je bio nešto lošiji nego što smo očekivali, ali evo, ovaj period koji sad slijedi će biti jako ključan za cijelu sezonu. Vi ste vrlo brzo napredovali, od Zagreba preko Leipziga do sada Manchester Citya. Koliko je bio zahtjevan ovaj prijelaz iz Njemačke u Englesku ligu? Iskreno da vam budem, bio je težak i prijelaz iz Zagreba u Leipzig. Bio je dosta težak, mislim da čak bio teži nego što mi je bio iz Njemačke u Englesku. Što se tiče života, što se tiče svega van nogometa. Naravno da Njemačka liga je lakša nego Engleska liga i da mi je jedino u tom segmentu možda bilo teže adaptirati se na Englesku ligu. Ali što se tiče života i svega ostalog, mislim da mi je bilo puno lakše zato jer sam već jednom prošao kroz to u Njemačkoj. Naravno, imam tu Matea, imam tu i druge suigrače koji su mi stvarno puno pomogli i jednostavno nekako se osjeća kao da smo prava ekipa i nazvao bih možda i druga obitelj. Često se govori da igrači kad dođu iz drugih liga trebaju vrijeme da se prilagode i da zasluže povjerenje ekipe. Kako ste vi to doživjeli? Nismo svi isti, nekome treba mjesec dana, nekome treba možda pola godine, cijela sezona da se adaptira. Mislim, ja sam imao neke sreće, ne znam vam to sreće, ali jednostavno to tako u meni da i u Njemačkoj kad sam došao da sam odmah nakon jednog kola kojeg sam preskočio bio standardni lijevi bek. U Englesku kad sam došao isto tako od početka mi je trener Guardiola dao priliku i jednostavno nekako sam se izborio za svoju poziciju. Naravno da ima puno obrambenih igrača, puno igrača i to sve treba i rotirati i naravno da je nemoguće da igraš svaku utakmicu, tako da mislim da ja sam možda malo drugačije nekako to sve i shvatio u svojoj glavi i eto, drago mi je da je to ispalo tako kako je. Sada ste još treću sezonu u Cityu. Kako je igrati pod trenerom Pepom Guardiolom i kako je on drugačiji od svih trenera s kom ste radili prije? Vjerujem da svakome ko dođe i ko ima priliku raditi s njim da nema ništa ljepše nego učiti od najboljih. Tako je i meni bilo, jednostavno sam se veselio novom izazovu i naravno jednostavno kad dođeš ovdje da se želiš posvetiti maksimalno i onda kad vidiš kako drugi rade u slačionici, koliko zapravo pažnje i koliko su profesionalni, onda jednostavno i tebe povuče da se daješ maksimalno i mislim njegovi rezultati govore za sebe jednostavno. Sve što je postigao ne samo s nama nego i sa prijašnjim klubovima, stvarno neke brojke koje je jako teško ponoviti i eto, drago mi je da je s nama, odnosno da je s nama moju ovu treću sezonu i eto, nadam se da ćemo ove sezone isto uspjeti se vratiti negdje gdje smo trebali možda biti prošle sezone ili onu sezonu prije. Ovu sezonu City igra drugačije, ekipa se promijenila, a i stil igre izgleda drugčije. Kako se vi snalazite u toj novoj ulozi? Da, naravno, kao i svake sezone, dođu nova pojačanja, dođu novi igrači i jednostavno moramo graditi ekipu, moramo graditi način igre sa igračima koje imamo i možda se tu nešto malo promijenilo, ali u više manje, mislim uglavnom jednostavno to je sve onako slična igra koju igraju već godinama i koju naravno Guardiola traži od nas da je to sve više sa loptom, iako naravno modern nogomet sve više evoluira u sve, rekao bi sve više trkačke dijelove, tako da jednostavno i mi isto moramo nekad kao što smo znali s loptom jednostavno moramo popraviti trku, agresiju i malo taj fizički dio u našoj igri. U Premier ligi sada imamo i slovenske predstavnike. Kako gledate na to da mnogo već igrača dolazi u Premier ligu sa naše regije?
Pa da, eto, drago mi je prije svega radi Benjamina Šeška što je evo došao jer smo bili u Leipzigu, par mjeseci smo imali priliku igrati skupa i drag dečko ima jako puno, ima jako veliki talent. Mislim da ako bude pravi, ako bude radio kako treba da će ga čekati isto velike stvari. I mislim i sada je već napravio velike stvari, biti u Engleskoj Premier ligi, u velikom klubu. Što se tiče naših igrača i dolazaka u Englesku ligu, pa naravno da mi je drago jer svi znamo da je to jedna od najjačih liga na kojoj nije lako opstati. I to smo mogli biti iz puno primjera, ali eto, naravno da mi je drago vidjeti to i nadam se da će u budućnosti biti sve više i više naših igrača sa naših prostora. Sa 23 godine, što više želite poželjeti u karijeri, imate već mnogo godina vrhunskog nogometa. Mislim, ima tu puno još za osvojit se. Ja uvijek pričam s Mateom da bi bilo lijepo osvojiti možda Ligu prvaka. Ligu prvaka to bi bilo lijepo osvojiti i naravno ne samo vezano za klub, ja se uvijek osvrnem i na reprezentaciju, pošto znamo da smo mala nacija, da nam je jako teško biti u konkurenciji sa drugim velesilama diljem svijeta, ali jednostavno eto što smo mi postigli sa Hrvatskom od 2018. pa i Katar, pa i Final Four, mislim da jako lijepi rezultati i eto, još malo pa smo blizu plasmana na svjetsko prvenstvo u Americi i nadam se da možda i tamo, ako Bog da odradimo turnir kako spada i da možda osvojimo neke lijepe rezultate i tamo. Joško, hvala i sretno. Hvala vama. Hvala.